U Širokom Brijegu se ovog tjedna održava tenis Europe, turnir uzrasta do 12 godina, dakle za djevojčice i dječake. Pa evo o samom turniru, najviše nam može svakako reći Marko Čuljak ovdje u ime organizatora i teniskog kluba Set iz Širokog Brijega. Dobro, kako ste mi predstavili, ja sam i trener u teniskoj akademiji Set i organizator, glavni organizator ovoga lijepoga događaja Tenis Europa, turnir Tenis Europe do 12 godina za curice i dječake, koji je počeo sa kvalifikacijama u subotu i završio je u nedjelju. Jučer je počeo glavni turnir za curice i za dječake. Evo sad da ukratko ispomenem to koliko ima njih ukupno. U glavnom turniru ima 32 učesnika, to jest učesnice iz 10 evropskih država, krenevši od Njemačke, Austrije, Mađarske, pa čak i do Turske. Ovo je treću godinu, čini mi se, da se održava ovaj turnir u Širokom Brijegu. Da, dobro ste rekli, ovo je treća godina i nastojimo da to bude i tradicionalno, da se održava u ovo vrijeme. Zašto u ovo vrijeme? U ovo vrijeme zato što u drugim zemljama u ovoj regiji nema dosta turnira u dvorani. Zato smo mi stavili naš turnir u ovo vrijeme da prikupimo dosta tih igrača, igračica oko ove naše regije Balkana i šire. Dobro, evo, ima li naznaka, ima li ovdje nekih novih budućih teniskih zvijezda, pa i po pitanju domaćih predstavnika iz Bosne i Hercegovine, koliko uopće domaćih predstavnika sudjeluje? Pa može se pogledati, kao što ste rekli, finih mečeva ima, pogotovo će biti u kasnim tim stranima, znači četvrtfinalima, završnim dijelima, četvrtfinalima, polufinalima i finalima. Ima dosta dobrih igrača iz Hrvatske. Hrvatska je došla sa najboljim timom svojim. Znači, prva dvojica na rang listi do 12 godina Hrvatske i prva dvije curice na rang listi Hrvatske. Hrvatska je jedna od najjačih nacija u Europi što se tiče i konkurencije 12 godina i 14, pa čak i prošle godine su došli sa svojom ekipom koja je sad do 14 godina ostvaruje isto dobre rezultate na natjecanjima do 14 na nacionalnom dijelu i na Tenis Europi. Znamo, evo, u prošlosti ovdje u teniskom centru Đulić u Širokom Brijegu da su u toj najranijoj fazi igrali svoje mečeve na različitim turnirima i osvajali ih i Damir Džumkur i Marin Čilić, Ivan Dodik je tu isto bivao, pa i mnogi drugi. Znači, možemo li očekivati da će neko od ovih koji su na ovom turniru ove godine kroz, ne znam, nekih 7, 8 ili 10 godina biti u tim vrhovima? Da, kako što sam ispomenio, mali Dino Prizmić iz Splita koji već je na teniskoj karti Europe do 12 godina. On je među prvih pet igrača. Dobro, tu se ne boduje, boduje se samo cijeli nacionalni tim. Znači, ali on je tu u timu jedan od predvodnika i on je jedan koji bi mogao u dogledno vrijeme zamijeniti Marina Čilića i Bornu Čorića, tako da od njega očekujemo dosta. Gdje je trenutno Bosna i Hercegovina što se tiče tih mlađih kategorija u teniskom svijetu? Pa, nažalost, kakva je situacija u našoj državi, nikakva takva, tako se to odražuje i na teniski savez i općenito za tenis, tako je normalno i ti za tenis moraš imati nekakva sredstva da bi išta mogao i dobiti, razumijem. Evo, kao što sam spomenio,
Savjez se nekako tu bori što se tiče financija i eto, koliko uspijevamo u tome, to se vidi i po rezultatima i prošle godine i ove godine do 12 godina. Ja tu ne vidim, moram to reći, nažalost, nekakve pozitivne pomake. Bez obzira na ove zadnje uspjehe i Damira Džumhura, pa i drugih BHT. Damir Džumhur je jedan od mnoštva koji je sam sebe koliko toliko financirao. Teniski savez je nešto dao, ali nedovoljno da on dođe do toga uspjeha kao što je sada došao. Znači, on je sada među 50 igrača na svijetu. Rekao sam vam da se on sam sebe borio, sam sebe financirao, roditelj kakav je oslanjajući se na pomoć države i ne bi uspio. Pa i ne bi uspio, i tako kažem i Dodik kad je bio tu, on sad je u Hrvatskoj i mnošto drugih igrača. Mi se nadamo da će Marin je isto ošao zbog takih nekakvih stvari i tako da. Mi se nadamo da će ipak doći bolji dan i za tenis u Bosni i Hercegovini i ovdje u Širokom, da će još to biti bolje, iako ste vi jedan od pozitivnijih primjera mi nastojimo sa ovim turnirima i turnirima ITF-a koji će biti u prvom mjesecu, nastojimo to malo podići na nekakvu malo veću razinu. Koliko uspijevamo, to će vrijeme pokazati. Mi vam želimo sve najbolje i da uspijete. Hvala, hvala vama. S nama su ovdje i tri tenisačice koje sudjeluju na turniru u Širokom Brijegu, pa ćemo ih ukratko pitati da nam se predstave, pa evo možete vi prvi kazati kako se zove to da predolazite. Ja sam Petra Marčinko i dolazim iz Zagreba, iz Hrvatske. Jesi ovdje prvi put ili? Da. I kako se osjećaš, kako ti u Širokom Brijegu? Pa lijepo je, zabavno. Zabavno, jel tu su i prijateljice, možete nam se i vi predstaviti? Ja sam Tena Rajke, isto dolazim iz Zagreba. Jesi isto prvi put u Širokom Brijegu? I kako ti ide, koliko se dugo u tenisu? Pa super, treniram 5,5 godina. Imaš nekoga uzora? Da. Ko je? Del Potro. Del Potro? Nije Čilić? Dobro, a evo ova treća djevojčica. Ja sam Nera Tešankić, ja sam iz Osijeka. A iz Osijeka, znači imamo jednu Slavonku. Da. Koliko ste vi dugo u tenisu? Pa, negdje skoro 6 godina. Isto ste, pretpostavljam, prvi put ovdje ili? Da. I kako je vama? Pa dobro. Imate li vi nekog teniskog uzora? Da. Nadal. Nadal? Da. Aha. Znači vi volite onda zemljane podloge ili? Ili više u dvorani ipak? Pa, ja više volim zemljane. Više zemljane. Dobro. Cure, hvala vam i sretno na turniru. Hvala vam. Ovdje je jedan tenisač koji sudjeluje na turniru za dječake u Širokom Brijegu, pa ćemo ga pitati da nam se kratko predstavi. Bravo, dobro jutro, Emil Dapčević. Odakle nam vi dolazite? Iz Montenegra, Crne Gore. Iz Crne Gore. Odakle točno iz Crne Gore? Iz Bara. A iz Bara. I koliko već igrate tenis? Evo, 6 godina. Jel ovo prvi put u Široki Brijeg da dolazite? Ne, bio sam i prošle godine. Bio si prošle, onda ti sigurno bilo dobro. Da. Ove godine isto tako? Jeste. Jesi li zadovoljan sa uvjetima ovdje koje imaš? Pa, mislite rezultatima. I rezultatima, smještajem sa svim? Pa, jes. Jeste. Dobro, imate li vi nekog teniskog uzora? Imam. Ko je to? Imam tri, ne znam tačno. Rafaela Nadala, Aleksandra Zvereva i Novaka Đoković. Novaka Đoković. Ali ipak Nadala ste stavili na prvo mjesto. On je, znači, vrh. Jeste. Dobro, hvala vam. Još jedan dečko s nama u društvu ovdje u Širokom Brijegu. Možete nam se predstaviti? Moje ime je Zoran Ludoški, iz Srbije sam, iz Renjanina. Na ovom turniru mnogo mi je lijepo, imam mnogo dobrih drugara. Danas sam pobedio, sutra igram četvrt finale. Sada igraju dvojica dečaka, Vuk Rađenović i jedan Bosanac.
od njih dvojice ću, jedan će da, ko pobedi od njih dvojice sutra će da igra sa mnom i... Misliš da možeš njih pobjediti? Pa mogu, mislim da mogu. Mnogo sam i danas sam mnogo dobro odigrao i tako sad. Upravo sam pre 20 minuta završio meč i tako. Dobro, i kako ti je inače u Širokom Brijegu? Lepo mi je, super. Lepo mi je. Lep grad, super je. Koliko si dugo u tenisu? Pa treniram 6,5 godina. Imaš li teniskog uzora, je li to Đoković? Pa jeste, da, Novak Đoković. Novak ipak najbolji. Da, do duše sad je na nekoj pauzi, malo povređeno. Ali vraći se. Da. Ništa, hvala ti i sretno.